za početak, da dublje uđemo u te termine trauma, sjena, unutarnje dijete, da li je, što točno znače ti termini, je li se to u stvari odnose više manje na istu stvar i kako te traume, naša sjena i unutarnje dijete, utječu na naš život, te kojim se metodama mi možemo služiti i kojim se metodama ostalom ti služiš u iscjeljivanju i integriranju svih tih dijelova koje svi mi imamo, koje tvore ovo naše životno iskustvo. Dobro, ja ću pokušati ono što se ne opet ne sjetim, ćeš me opet pitati. Znači, trauma. Trauma je nešto, neki događaj iz prošlosti ili nešto što nam se desilo, a nije došlo do razrješenja. Znači, neki problem, neki negativni događaj koji nikad nismo razriješili zapravo. To je onako ukratko što bi ja rekla. Često kad se spominje trauma, ljudi prvo pomisle da ono nešto najekstremnije, najgore, poput smrti, poput nekakve nesreće. Trauma može nam se desiti u djetinjstvu, na primjer, jedna od trauma što ljudi ne misle da izgubimo majku kad smo, ne znam, 4 godine, možeš izgubiti majku u dućanu. Ne vidiš je, na sekundu je ne vidiš i to ti može isto stvoriti traumu. Međutim, ja često isto govorim, često ljudi ne znaju, znači imamo termin kompleksne traume. To je nešto što se dešava regularno, svakodnevno. Što znači, naši roditelji ili skrbnici imaju obrasce ponašanja, znači pozitivne i negativne. Nema roditelja koji nema i pozitivno i negativno. I znači ti pozitivni obrasci ponašanja nam ne stvaraju problem. Negativni obrasci ponašanja koji se sustavno, znači mi sa njima sustavno živimo kao djeca tih roditelja, oni nam stvaraju problem. I zašto je to onda kompleksna trauma? Jer je to kronično već. To se događa ako ne svaki dan, svaki tjedan i to je ono trauma na traumu, znači povreda je otvorena u kojoj se samo sipaju ti eventi jedni te isti. To je što se tiče traume, ne znam ako trebam još nešto ili da idem u sjenu. Možemo sjenu, ajmo objasniti prvo sve tri, sjena, unutarnje dijete, pa ćemo preći na metode iscjeljivanja, integriranja. Ok, znači sjena je opet, znači sve ono što je podsvjesno, sve ono što čega mi nismo svjesni. Taj termin je zapravo ono, došao od Carl Junga, koji još kad je studirao sa Freudom, navodno, da je primijetio kako neki pacijenti, kako se nečega sjećaju, kako su nečega svjesni, a nečega nisu. I pošto je u to vrijeme, navodno, svijest se povezivala sa svjetlošću, on je ovo nesvjesno, podsvjesno nazvao sjenom, jer to je nešto kao tamno, čega mi nismo svjesni. I od tud taj izraz sjena. A sjena nama opet može biti pozitivna i negativna. Mi zapravo najviše, u najvećem broju slučajeva, mi smo svjesni te negativne sjene, tipa... mi sve potiskujemo što smo trebali potiskivati jer nije bilo ok. Naprimjer, negativni osjećaj. Jel? Ljutnja, sram, krivnja, ljubomora. To nam je prvo u našoj porodici, a nakon toga u školi, u sistemu je bilo nam jednostavno zabranjeno. Znači, ili smo bili poslati u sobu ili se na nas vikalo, kažnjavalo na neki način. I da bi mi bili voljeni zapravo, mi smo to trebali potisnuti unutra, duboko unutra, ili se odvojiti na neki način. Znači, to su termini, čak na hrvatsko, dobro ne znam, ono, to su dison, ono, jednostavno da se od toga odvojimo, odrežemo, potisnemo te dijelove sebe. Tako da, i onda ih u stvari... imamo recimo dijelove sebe koji su pozitivni, mi ih stavljamo u sjenu. Naprimjer, ako nam je obitelj recimo jako slavila i odobravala to što smo mi tihi, što smo mi sramežljivi, onda će naš recimo dio nas koji je zapravo onako prodoran, jak, snažan, zapravo pozitivan aspekt, recimo za isto ako smo negdje kasnije u medijima ili ako se bavimo tim nekim radom sa publikom, će nam zapravo trebati. Mi smo ga zapravo isto potisnuli. Znači, nije svaka sjena negativna, jel? Nisu samo negativne emocije u tome, u toj sjeni.
Mislim da je to što se sjene tiče. I onda je taj rad sa sjenom. O tome ću zapravo što je sve u stvari potrebno malo kasnije. A unutarnje dijete, to je još jedan, znači unutarnje dijete ili rad sa unutarnjim djetetom je samo jedan aspekt zapravo rada sa sjenom. Jer to je isto taj podsvjesni, skriveni naš aspekt. Znači jedan dio nas, pretpostavlja se da imamo to dijete, znači neki aspekt nas iz djetinjstva kojeg mi isto nismo svjesni i trebamo ga osvijestiti kako bi mi zapravo živjeli taj aspekt nakon što ga iscijelimo ako mu je potrebno ili ove neke koji nisu negativni, a mi smo ih potisnuli, da ih jednostavno da dođemo do njih, da smo što cjelovitiji. Odlično si to objasnila. Sad je i meni jasno. Ima li još šta? A postoje, da, samo, a postoje sad razne tehnike kako u stvari kako raditi sa time, znači sa traumom, sa sjenom, sa unutarnjim djetetom. Znači postoji baš rad sa unutarnjim djetetom, postoji taj, to se zove soul retrieval, zapravo što ja radim isto sa tim isciljivanjem trauma. Znači mi zapravo ozdravljujemo dušu, jer kad mi govorimo duša, to je zapravo taj i unutarnje dijete i duša i srce. Mi nekad kažemo rad sa srcem, to je, maltene su jako slični isti termini Da. ovoga za sve to. Postoje onda tehnike, ne znam, pisanja sa lijevom rukom, isto tako nam mogu pomoći. To je isto usko povezano sa radom sa unutarnjim djetetom. Postoje šamanska isciljivanja, postoje koji isto se bave radom sa sjenom i na tim traumama, postoji razne energetske isto vježbe, postoje te somatske prakse, tjelesno orijentirane psihoterapije, tako da je toga masu.